Lijep pozdrav dragi moji i dobrodošli na moj kanal Gamela Sweetart. Pošto smo u periodu kada je sezona jabuka, ja ću iskoristiti priliku da sa vama podijelim jedan jako lijep recept za američku pitu sa jabukama. Za pripremu fila prvo ću istopiti 110 g butera na srednjoj temperaturi, zatim ću dodati 3 kašike brašna i miješat ću konstantno prilike 1 minutu. Zatim ću dodati 50 ml vode i 150 g šećera i smanjit ću na skroz nisku temperaturu i miješat ću povremeno otprilike 3 minute. Skuhanu smjesu sklonit ću sa vatre i ostaviti da se ohladi. Izaberite 5-6 jabuka koje vi najviše volite, da su srednje veličine, ogulite ih, očistite i isjeckajte ih ovako u kriške. Preko jabuka iscijedit ću malo soka od limuna da one ne bi pocrnile. Dodat ću i malo cimta. Dodat ću i ovaj fil koji sam napravila od šećera i brašna. To ću sve zajedno sjediniti i izmiješati. U ovu zdjelu stavila sam 250 g butera, dodat ću jedno cijelo jaje, 100 g šećera, kad se izjednači ova smjesa, onda ću dodati još otprilike 350 g brašna. Njega ću postepeno dodavati i da dobijem jedno onako srednje tvrdo tijesto. Iskoristila sam cijelu količinu brašna za ovo tijesto, evo dobila sam jednu lopticu i sada ću je podijeliti na 2 dijela zato što će mi pita biti od 2 kore. Sada ću ovu donju koru razviti otprilike da bude 5 mm debljine i da bude veća od ove posude u kojoj ću peći tu pitu. Ova posuda je 24 cm prečnika. Sada ću ovdje sipati ovaj fil koji sam napravila od jabuka. Fil od jabuka stavila sam preko ove donje kore. Više sam ih stavljala ovdje u sredini, tako da sam oslobodila ove krajeve okolo. Sada ću napraviti i ovu gornju koru i prekriću je odozgo. Ovo tijesto je veoma prhko i ako vam negdje na mjestima pukne, onda ga samo ovako pritisnete sa prstima i ono će se zalijepiti. Ali zato veoma ukusno. Još kad se natopi sa ovim sokom od jabuka, onda će biti pravo dobro.
Sada ću ovu gornju i donju koru ovdje sastaviti na ovim krajevima i možete ovako prstima malo da je ukrasite, da je oblikujete. Gornju koru sam zasjekla na par mjesta i sada ću je premazati sa jednim umućenim jajetom da ona dobije onu lijepu, sjajnu koru odozgo. Posut ću je također sa malo šećera i stavit ću je da se peče na 180 stepeni otprilike 45 minuta ili gledajte dok kora ne dobije lijepu svijetlo brown boju. Cijela kuća miriše na jabuku i cimt. Evo kao što vidite, ova pita od jabuka se lijepo ispekla, dobila je svijetlo brown boju i nju možete odmah sad isjeći i ovako toplu servirati sa kuglom sladoleda ili možete da je ohladite i da je servirate sa šlagom. Nadam se da ćete i vi probati da je napravite i da će vam se svidjeti ovaj recept. Hvala vam puno što ste gledali još jedan moj video. Mi se gledamo uskoro sa novim receptima i novim idejama. Ljubim vas sve. Bye! Evo kao što možete vidjeti, ova američka pita sa jabukama. Šta je sad? Ispočetka. Zbunio si me! Lijepo. American pie. I onda počneš. American pie. Ismuči me više ova pita s jabukama. I mene, popit ću kapu da dođe.